U Turskoj, spekulacije su u punom jeku i ukazuju da je Fenerbahce na korak do zaključenja transfera ključnog igrača Dinama, Dominika Livakovića, talentiranog vratara i kapetana momčadi. Pregovori su trajali tjednima, ali čini se da su konačno postigli dogovor. Ostanite s nama do kraja ovog videa kako biste saznali sve. I ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste dobili sve dnevne vijesti o Dinamu. Što se tiče transfera Livakovića, turski mediji su u potpunom uzbuđenju. Prema njima, Dinamo Zagreb će dobiti primamljivu ponudu od 8 milijuna eura, uz mogućnost dodatna 2 milijuna eura u bonusima. To je impresivna cifra. Ali to nije sve. Važno je napomenuti da Livaković, u dobi od 28 godina, ima ugovornu klauzulu prema kojoj može napustiti klub za iznos od 10 milijuna eura. Međutim, do sada nitko nije bio spreman odmah isplatiti tu svotu za vratara. Vjerujte ili ne, došlo je do preokreta u priči. Prema istim izvorima, Livaković je izvorno bio protiv transfera u Fenerbahce, ali je promijenio mišljenje nakon što je Villarreal odustao od potpisa. Sada pregovori napreduju, a glasine govore da je već pripremljen 4-godišnji ugovor za talentiranog vratara. Ako još niste pretplaćeni na naš kanal, ovo je vaša prilika da postanete dio naše zajednice strastvenih navijača Dinama Zagreb. Pretplatite se odmah kako ne biste propustili nijedan ekskluzivni sadržaj i budite u tijeku sa svim novostima vašeg omiljenog kluba. Zajedno ćemo slaviti uzbudljivu budućnost Dinama Zagreb.